divno, sine, divno, svaka čast, sve ovo, znači... Jel pravi raj? Prelijepo, ja sam ovdje, sine, 42 godine, ovo još nisam ovdje doživjela. Da. Ovdje se radi o još jednom kilometru novo izgrađene obale, plaže, dodatno uređene uz Vrbas. Od gradskog do zelenog mosta protezat će se ova prelijepa promenada, šetalište. Imate ovdje prelijepi sadržaj teretane na otvorenom, ove stijene prelijepe za djecu, plaža, Dajak pristanište. Počela je decenija izgradnje.